ulazimo dublje u ono što je Duh Sveti Božji, Kristov Duh zapisao za crkvu u Solunu, a onda za sve ostale crkve dok ne dođe u prvim Solunjanima, 5. poglavlje, 23. stih kaže da se cijelo vaše, ovo biće je očito nadodano jer je u kurzivu, cijelo vaše ili sve u vama, ja bi to tako rekao, duh, duša i tijelo sačuva besprijekornim o dolasku gospodara našega Isusa Krista. I sad bi trebalo stati jer tu je bitno da vidimo što znači besprijekornim. To bi značilo bez ikakve greške, u potpunom božanskom redu, ja bih rekao u savršenom odnosu. To znači da mi možemo uspostaviti taj odnos, da su nam dostupna sva sredstva milosti i da je to za nas blagotvorno. Pa evo učimo o tome, najprije nešto što je više manje poznato kršćanstvu baš zbog tih stihova. Iako više manje, evo, naučili smo, ljudi razumiju i prirodu duha, i prirodu duše, i prirodu tijela, ali evo nešto sakupe po Svetom pismu, dolaze do svakojakih zaključaka, uglavnom neistinitih, i zato čista istina. Otac ispravlja greške u crkvama, prosvjetljuje svoju djecu koji su dobrog srca, time istinski žude znati istinu, i svaki takav, jer taj osjećaj prema istini je izražaj ljubavi u čovjekovom srcu. Jer su istina i ljubav par, on se raduje istine. I kad ovo njega dotakne po prvim Korinčanima 13.6, on skače od radosti i prepozna u ovome očev glas. Ostavi sve one neistinite lažne doktrine, izađe na svjetlo i bude blagoslovljen. Evo podsjećam u objavi koju smo jučer obradili kao drugu po redu ili glavnu objavu, onu veliku glavnu, objava 6.8.4.7, utjecaj na dušu kroz duh, jedan dio bi izdvojio. Jučer smo spomenuli kad se taj otpor u duši, kad se taj otpor otkloni koji spriječava da Duh Sveti Boži utječe na dušu, kad duša nadvlada tijelo, e onda se nešto dogodi. Onda nema prepreke da Duh Sveti Boži, ono božansko u čovjeku, utječe u dušu i to se mora osjetiti. Dakle, ako se to ne vidi, ne osjeti, onda znači da ga nema. To je osjetno. I evo samo da pročitam ovaj odlomak, on ga je vezao kasnije na njegove učenike. To bi bili oni koji su djelovali za njega po njegovom imenu u sile duha nakon njegovog uzašća. I on je rekao da je u njima ovaj proces prethodio njihovom djelovanju, koje je onda proširilo kršćanstvo evo cijelim svijetom. Pa pazi što kaže. Dakle, objava 6.8.4.7, jučer glavni učiteljski materijal, inače druga po redu. Tu se nastavljamo, govorimo o iznimnom djelovanju duha. Ono je dostupno, ali se duh treba osloboditi u duši, a to je na nama. Do tad je otpor što spriječava djelovanje duha koji djeluje u slobodi po drugim Korinčanima 3.17 i neće, ne može, ne smije prisiliti dušu čovjeka čija je volja u potpunosti slobodna. Kaže, no čim je moj duh u čovjeku već stekao neki utjecaj, također je uspostavljena i veza sa duhom oca od vječnosti. To bi bio kao izvorni duh. I sad je meni, otac govori, a on to želi stalno. Dakle, nije to da želi za Pavla ili Petra ili Ivana ili Jakova koji su onda živjeli, a da ne želi za nas. Ista je sudbina za sve nas. Svi smo pozvani postati istinska djeca Božja, a postajemo na jedan te isti način po Duhu Svetom Božjem koji nam je dan pri utjelovljenju da nam pomogne u tome da se očistimo od svega Bogu protivnog, nadvladamo tijelo, uđemo u sjedinjenje i onda hvala tebi Isuse kroz to sjedinjenje produhovimo tijelo i vratimo se k Ocu kao istinita djeca. Ista je sudbina za svakog čovjeka, za svakog duha koji god je ikad bio stvoren. Svima je Otac pripremio jednaku veličanstvenu sudbinu, inače bi bio pristran. Meni je veličanstveno kad kaže u Ivanu 17.23 da Otac nas ljubi isto kao Isusa.
Ili kad kažu Rimljanima 8.17 da smo baštinici Boži, ali su baštinici Kristove. To znači da imamo isto nasljedstvo, ravnopravno razdijeljeno. To znači što je Isus primio od Oca i mi trebamo primiti od Oca potpuno jednako. I ako Isus u slave i pripremio nam je mjesto i pokazao put do slave, onda nas čeka ista slava. I ovo ljudima kao da izmeće, misle da Isusov put vodi negdje na Havaje, znate, negdje na ćevape. Vodi na isto mjesto, u slavu Oca. Volimo te Isuse, pa onda preuzmimo odgovornost za naš život, živimo svrhovito, ne kao mlačni, ne kao ludi, nego kao mudri. Iskupljujemo vrijeme, jer su dani zli, spoznajemo koja je volja Gospodnja. Ustanimo iz mrtvih, probudimo se da nam zasvijetli Krist. Po Efežanima 5 stihovi 14 do 17. Dakle, ovo je jako važno, tu se nadovezujemo. Dakle, čim je moj duh u čovjeku, a naučili smo da je duh čisto božanski element u duši koja je stvarni čovjek, a živi u tijelo u svrhu. Tijelo je dano u svrhu, mi ćemo tome naravno posvetiti dovoljno vremena još za ovog seminara. Dobro, čim je moj duh, to bi bio dio duha od vječnog duha, dijelić dan duši kao milost, da joj pomogne da postigne ovaj spomenuti cilj. Čim je moj duh u čovjeku već stekao neki utjecaj, također je uspostavljena i veza sa duhom Oca od vječnosti. I sad je meni, kaže Otac, također moguće. On to uvijek želi, ali sad mu je tek moguće. A mi moramo dozvoliti taj utjecaj ili mu se prikloniti. On nas ne smije prisiliti. Imamo potpuno slobodnu volju o kojoj ovisi ne samo povratak, nego i konačno savršenstvo. Jer biće ne može postati savršeno poput svoga stvoritelja, duha vječne ljubavi, ako i ono nije slobodno poput njega. Zato on mora sačuvati, to je zakon božanskog reda, potpunu slobodu. I ta slobodna odluka volje koja je dovela do pada, koja čini otpor bića, stoji ovdje na zemlji kao prepreka duhu da ostvari potreban, namjeravan utjecaj na dušu, bez kojeg duša ne može postići svoj cilj, očistiti se od sve zloće i nečistoće i nadvladati sotonsko tijelo s kojim je neprestano u borbi. O, volim. Kad on kaže, mi se ne borimo protiv krvi i mesa. Znate, tako se obično prevodi, to su Efežani 6.12. Tekst je, mi se ne hrvamo, mi smo non stop u klinču. To je non stop, mi smo u full kontaktu sa tijelom. Znate, bokseri nisu u full kontaktu, oni drže gard. Ali ovi se drže non stop, jel tako? Mi smo u full kontaktu, mi se hrvamo. O, volimo te Isuse, i ko koga baci na patos, taj je pobjedio. Dakle, uzmimo to u obzir. Borba se vodi u nama, nad nama. Borba je za nas, za našu dušu, između đavla kroz tijelo koje je njegovo, i Oca i Duha Božjega koji je u nama. Bilo kao iskra u svakom čovjeku, ili sve silni upliv Duha Svetoga kod vjernika, ali je to isti element, isti Otac mu je izvor. I pazi, e onda je također moguće pustiti moju duhovnu snagu da stalno utječe u posudu koja se otvorila. To smo mi, mi se moramo otvoriti. Koja se otvorila, budući duša, kada ona u sebi, jer otpor je u nama, naša kriva volja, naša pala priroda, to se protivi božanskom elementu. Kada ona u sebi popusti poticanju duha, e onda ona vrši dijela ljubavi i tako sebe sve više pripravlja za prijem božanskog duha, a ja dodajem ljubavi, jer to je duh ljubavi, jer Bog jest ljubav. To mu nije raspoloženje, to mu je priroda. Neki možda misle da mu je to raspoloženje, pa je malo ljubava, malo ljut. Ne, njemu je priroda ljubav. On nije nikad ljut, volimo te Isuse. Nego se tako čini onima koji su odbili njegovu ljubav, pa ostali bez ljubavi, i to stanje bez ljubavi koje je za njih mučno vlastitom krivnjom, misle da je Bog ljut. Znaš, jer njima nije dobro, jer su odbili njegovu ljubav. On i dalje ta ljubav, on i dalje se ne ljuti, ali njima nije dobro, jer su zbog otpora odbili ljubav i ljutnja u njima.
A stari zavjet je pisan tako da je prilagođeni najnižem stanju svijesti. To znači čovjeku u nesvijesti, koji misli kad mu nije dobro da mu je Bog kriv, jer drugačije ni ne razumije, nema drugog načina da razumije, pa ga on susreće na njegovom jeziku. To je jezik čovjeka koji je u tami prirodnog, nesvjesnog čovjeka. Hvala tebi Isuse. Dobro, dakle, mi onda vršeći njegovu volju, a time ako ljubimo, sebe čistimo od neljubavi i sve više se pripremamo za sve silni, sve više prožimajući upliv božanskog duha ljubavi, do te mjere da se skroz iščistimo uz njegovu pomoć, kroz taj upliv koji je i snaga, i onda više ništa u nama nije Bogu protivno, ništa sotonsko. Time sve postane ljubav, i kad sve u nama postane ljubav, ne bi vjerovali, mi smo isto ljubav. E tad je cilj postignut, postajemo slike ili djeca ljubavi, jednaki njemu, dijelimo njegovu prirodu, Bogovi malim slovom, sinovi Svevišnjega. I to je za sve. I sad ako mi to ne osjetimo sve više i više, ako taj proces nije zamjetan najprije nama, a onda svima oko nas, onda s nama nešto nije u redu. A znate što s nama nije u redu? Mi smo u neredu. To znači van božanskog reda ljubavi. Mi se trebamo zamisliti. To znači da živimo za tijelo, za svijet, i to je za dušu smrtonosno. To stanje se naziva duhovna smrt. I tko tako što čini, dakle dijela tijela, on neće kraljevstva Božjeg vidjet, kaže pa rekao sam i opet vam govorim, a rekao u 1. Korinčanima 6 stihovi 9 i 10, a ponovio u Galačanima 5 stihovi 19 do 21, pocrtano 21, jer konkretno tamo to govori. Pa onda uzmimo u obzir, o tome se ovdje radi, o tome je seminar. Mislim, o tome je sad seminar, pa onda nastavljamo prema konačnom cilju, nećemo stati na ovome. Sad smo kao shvatili, sad ćemo tu biti 10 godina. Ne, shvatili, ajmo dalje. Dobro, i onda, i sad, evo ga, i sad, dakle sad, i sad, i sad, priljev božanskog duha može također postati iznimno vidljiv kroz razne sposobnosti kojima čovjek sada može raspolagati, tako da se sad može govoriti o očiglednom izljevanju duha. I onda taj upliv duha ili očigledno izljevanje duha na van sebe očituje kroz razno razne darove, i oni su preduvjet da čovjek išta može napraviti za Isusa, jer inače ide svojom snagom. Pa smo jučer skrenuli pažnju na učenike prema objavi i na njihovo djelovanje, a danas ćemo nastaviti točno tu. To jest, nije da objava točno tu nastavlja, ali mi možemo nastaviti drugi važan element tog izljeva duha, o kojem posebice govori knjižica broj 46, a to je svjetlo unutrine, jasnoća. Kad čovjek koji je iznutra oslobođen i osvjetljen postane svjetlosna lokacija, i onda zrači svjetlo ili božansku mudrost na svu okolinu i postane sluga gospodnji. Jer ljudi najprije moraju čuti poruku svoje jasnoći u sili duha, i onda oni mogu početi svoju promjenu. Prema tome, svjetlosni glasnici su iznimno potrebni, a ovaj proces se mora odviti u njima, inače ne mogu emitirati svjetlo kojega sami nemaju u sebi. Isuse, tebi na slavu, ja podižem ovo svjetlo na svjećnjak po Mateju 5.15, da evo svjetli svima koji su i dalje u tami vlastitom krivnjom, zbog krivog usmjerenja svoje zle volje, po Mateju 6 stihovi 22 i 23, jer to je što zamračuje razumijevanje ljudi, njihovo duhovno oko, i onda oni ne vide. I ako ono što bi u njima trebalo bi svjetlo, dakle ispravno razumijevanje, postane tama, dakle krivo shvaćanje, kolika li je tama u ljudima, evo ona vlada u svijetu, time gospodar tame vlada nad ljudima, i oni nesvjesni idu širokom stazom koja vodi u propast. Hvala tebi Isuse na ovim objavama čiste istine, na ovom svjetlo dozgo koje zračiš u tamu, kojega tama neće, ne može, ne smije, o Isuse, po Ivanu 1.5 obuzet ili savladat. Ja pozivam anđele nebeske, služničke duhove, da siđu ovdje među nas i surađuju sa mnom u ovom nastojanju predavanja riječi i u molitvi, da učinci budu silni, što ih hoće kod svih koji su voljni, i otvore vrata svog života time volju.
kao istinski vršitelji, ne kao ljeni slušatelji koji čuju ušima, klimaju glavom jer prepoznaju istinitost, a onda izlaze odavde i obmanuti nastavljaju živjet stari život. Isuse, beskrajno ti hvala. U ime Isusa Krista ja svezujem svakog zlog i nečistog duha, sve one upravljače mraka na ovom svijetu po Efežanima 6.12 koji tlače, veže, sputavaju bilo koga od onih koji slušaju u njihovoj volji i razumijevanju, ja ih izgonim odavde, zabranjujem da se vrate i očituju tijekom cijele večeri, da ovo sjeme života, riječ Božja, čiste istine, padne na plodno tlo naših duša u potpunom razumijevanju, po Mateju 13.23, da bi donijela onaj veličanstven rod istinskog preporoda, jer jedino tako i može, po Mateju 13.19, o Oče, zbog čega si ti izgovorio u svoju riječ da ti se ne vrati besplodna, po Izaji 55.11, što i neće, u ime Isusa Krista, kojemu neka je sva hvala i slava i čast sad i za vijeke vjekova, jer Isuse, ti jedini si zaslužan. Amen. Dobro, hvala tebi Isuse. Dakle, objava, usmjerenje, nastavljamo točno gdje smo jučer stali, ali važna nijansa, dakle prosvjetljenje kao djelovanje duha, jer on uvodi u istinu, a istina je svjetlo. I dok ti u sebi nemaš svjetlo, pa ne možeš ti prijatelju nikome ništa objasniti, ti si mu neprivlačan. Jer ljudi mogu primiti samo nešto što traže, a to što traže, hvala tebi Isuse, ti moraš imati u sebi, a ne negdje na sebi, jer ti je netko drugi dao ili si čuo od nekog drugog. To mora biti tebi živo. I kad on stane pred tebe, svjetlo u tebi ga mora rasvijetliti, on mora osjetiti nadmoć, ti mu moraš predati riječ od Boga i onda ga ti pridobiješ. I to je dokaz da je Duh Sveti Božji u tebi aktivan, i tako i jedino tako Krist može iskoristiti bilo koji ud u njegovom tijelu da privede duše u svoje kraljevstvo Božje. A do tamo vodi jedan te isti proces. O, volimo te Isuse. I ako netko misli ići nekim drugim putem, ja mu moram odmah reći, to je krivi put. I ako se on nada, znate, da će se u međuvremenu probiti, znate, mi evo recimo na otocima imamo, to je nama živo, nadaju se da će se probiti neki put, znate, pa da će kroz ovo brdo doći do uvale, onda oni se, ako se vi nadate da će Isus probiti neki drugi put osim onaj jedan jedini put, onda se jednostavno krivo nada, neće se dogoditi. Ovo je jedini put, jedini put. Volimo te Isuse, i sad naš neuspjeh je usko vezan uz to što mi ovo nismo razumjeli ili se nismo voljni podložiti utjecaju duha i njegovom snagom upokoriti tijelo ili staviti đavla pod noge. Jer recimo tu kaže, evo ga, tako počinje 1 Solunjanima 5.23, a sam Bog mira neka po svema posveti vaše, što? Cijelo biće, skroz neka vas po svema posveti, cijelo vaše biće, da bude čisto, besprijekorno, bez ikakve greške u božanskom redu. A u Rimljanima 16.20 kaže da će ta isti Bog mira uskoro sotonu satr pod vašim nogama. Dakle, mi moramo zgnječiti tijelo, mi moramo upokoriti tijelo, mi ne možemo. Ja sam u zadnje vrijeme počeo dobivat da je mlačnost prisutna kod ljudi i da oni misle da je to dovoljno, ali mlačni neće uspjeti. Otkrovenje 3 stihovi 15 i 16 kaže mlačni neće uspjet, oni će biti, to je slika, izbljuvani iz njegovih usta. To znači ne mogu na taj način sebe ugraditi u tijelo Kristovo po duhu. Ne mogu. E sad, Pavle, hvala tebi Isuse, daje ovdje, mi to stalno citiramo, evo možemo od 24. do 27. stiha
Dakle, mi jednostavno moramo razumjeti, govorit ćemo o tome, i o kročenju, a uskoro i usmrćivanju tijela. Dakle, jednostavno mora biti, jer tijelo želi, đavao želi dušu uhvatiti onako i povuće na dno sa sobom u bezdan. Znate, kad plivaš i onda se utopljeni koji ne zna, uhvati i onda te vuče dole. Jednostavno ga moraš mlatnuti nos. Inače tonete oboje. Tijelo nas stišće i povlači dolje. I zato mi moramo razumjeti da mlačni neće uspjeti nadvladati u toj borbi, oni će biti poraženi. Volimo te Isuse. Moramo uložiti puni napor i još tražiti dodatnu snagu i onda se suprotstaviti. Vidiš što Pavle kaže čak. Zamisli, Pavle kaže, završava, da ja ne bi bio odbačen nakon što sam drugima propovijeda. Zamisli to, napisao je pola Novog Zavjeta, Isus mu se osobno objavio, primio takozvano Pavlovo evanđelje, to znači objašnjenje dublih tajni koje su se dogodile, naravno, na križu, tajstvo Kristovo, kako kaže Efežanima, koje je beskrajno, neiscrpno, mnogolika, božanska mudrost, Efežanima 3 stihovi 8 do 10, i onda Pavle kaže, ja imam muku s tijelom, mene jednostavno nije dobro. I ako ja sad vama govorim, a ja nisam nad vladom, ja ću biti odbačen. Zbog čega? Jer nisam tijelo sa vladom. Jer nisam tijelo sa vladom. Pa onda kaže ovako, ovo stalno spominjem, ali ovo pročitat ću. Ja hoću da razumijemo da je uspjeh i neuspjeh na nama. To smo jučer čuli. Bore se za nas i Sotona i Krist. I tko pobjedi, to određuje koji je naš cilj u životu i uspjeh. Jer mi kad se fokusiramo, mi ćemo napraviti kuću, imanje, srediti stan, urediti. Hvala tebi Isuse, na poslu napredo, završiti 3 fakulteta, ali nas baš briga za dušu. A možemo. Pola tog napora bi postiglo cilj. Pola, prijatelju. Pa kaže ovako, ne znate li da u trkalištu, evo sad smo mi u trkalištu, trčimo za život. Znate da kaže run for life, trči da se spasiš, prijatelju, pregrišće ti vrat, protivnik ti je za vratom i dahće kao ričući lav, tebe gleda proždret po 1. Petrovoj 5:8. Ne znate li da u trkalištu svi trkači do duše trče? Evo nas, ajmo reći da smo mi olimpijci, to jest mi si ne olimpijci, nego da smo mi u trkalištu, mi smo još imamo mi do olimpijske forme. Ne znate li, evo svi trčimo, evo sad smo svi, evo niko ne može reći da svi evo ovdje bar malo trčkaju, ajmo tako, neki trče, neki trčkaju, neki brzo hodaju, ali svi su negdje tu, jel tako? Što sad Duh Sveti Boži ima nama za reći? Ne znate li da u trkalištu svi trkači do duše trče? 1. Korinčanima 9 stihovi 24 do 27 čitamo, ali jedan prima nagradu. I sad ide uputa, ovo Duh Sveti govori, Krist po Duhu Svetome upero Pavla za cijelu crkvu. Ivan 16:13, tako trčite da pobijedite. Ovdje kaže da dobijete. Meni je usađeno da pobijedite. I to mi je bliže, da pobijedite. Svaki, evo sad ovo je bitno, znači kako ćemo pobijediti? Pa tako da dođemo tu i tamo na bogoslužje, filozofiramo, malo laganica, onda poslije opet svjetovne priče, serije. Hvala tebi Isuse, nazad u naš život, jer kao znaš, mora se, obitelj mi je kriva, krivi su mi na poslu. Ja nisam razumio da to Pavle traži od nas. Svaki pak, i sad daj sliku sportaša, mi smo ovdje da odnesemo medalju, ne da sudjelujemo. Svaki pak kad se natječe, u svemu se suzdržava. Volimo te Isuse. Je li on upravo rekao u svemu se suzdržava? U svemu se suzdržava. U svemu se suzdržava. Ako si mislio postići cilj, a da se u svemu ne suzdržavaš, prijatelju, na krivom si putu. Malo ćeš trčkat, znate, već to malo brže hodat, eventualno, i to je to. I to je to. Vrata zatvorena. Vrata zatvorena. Vrata zatvorena. Kad dođe ženik. Vrata zatvorena. Nema komunikacije između tebe i njega. Pazi. Svaki pak koji se natječe, u svemu se suzdržava. Oni, dakle, pa daje sliku ovih olimpijskih sportaša, oni, dakle, da dobiju raspadljiv vijenac.
To bi bio vijenac pobjede, nagrade, uspjeh, ajmo tako reći. To je vremen ili svjetovan uspjeh, ugled kod ljudi koga briga za to. Pazi. A mi, neraspadljiv. Misliš li, moli, oni li, ja li, da ćemo mi dobiti vijenac pobjede, a da trčkamo samo amaterski? Pa ako ovo je istinit tekst, onda ne. Ja živio i uzalu živio. Brinuo što će reći ljudi, brinuo kako se osjećam i na kraju tama gusta. Jer o tome se radi. Kao ja neću postići cilj, ok, kao mislim nisam ja za velike uspjehe, ali to znači da te vrag opet smanta. To znači da se ostav raži, jučer smo, jer ne dolazimo mi ovdje kao, znate, dobili smo doma 5-0, pa sad u gostima možemo čuvati rezultat. Mi smo doma izgubili. Mi ovdje moramo pobijediti u gostima. Inače ispadamo iz lige. Kaže Pavle, ja dakle tako trčim. Ajmo vidi kako Pavle trči. Sad zamjesti Pavla, ono je, znaš, atletskoj obući, Nike-ice Air na nogama ili neke šprinterice. Ja dakle tako trčim, ne kao neizvjesno, kao da udaram šakom, kao ono, znaš, troži, ono, vrtiš, znaš, kao da slijep, ono, ne znaš uopće protiv koga se boriš. Tako udaram šakom, ne kao da mlatim zrak. I onda kaže, naprotiv, ja, dobro, ja imam krotim, ali ovdje kaže, morim svoje tijelo. Zamisli to, morim, ovo nisam još ovaj u Varaždinskoj čita. Ja krotim. E, meni je živo, ko kročenje divlje konja ili kobile. Pa to se rita, čovječe, to leti onaj gore, to je u životu opasnosti, samo što nije kopiton dobio u glavu, mislim. Ja krotim, a ovdje kaže, morim. Ja ne mazam ga, packam ga, lickam ga, hvala tebi Isuse. Ja morim svoje tijelo i podjarmljujem. O, volimo te Isu. Da, pošto sam drugima propovjedao, ili pošto sam samo slušao, a ne vršio, sam ne budem odbačen. Odbačen. Volimo te Isus. Pa se mi trebamo ozbiljiti. Odbače. To znači nema pristupa. To znači kucan, ali se vrata ne otvaraju. A vani zima, a vani vuci, a vani strah. Zbog toga smo mi tu. Hvala tebi Isus. Dobro. Usmjerenje misli, o tome smo jučer govorili, i volje duše. Znate, jučer smo govorili, pa slobodni su, pa pazi što misliš i što si se odlučio, što ti u srcu, koja ti ambicija. E, i onda duh ili tijelo, tu je dilema, a mi smo u sredine. Mi smo ja mislim, mi smo ja osjećam i mi smo ja sam odlučio. Dobro, što manje otpora, nastavljamo se točno na riječ otpor. Čim je otpor umanjen, odmah se utjecaj duha osjeti. Što manje otpora duša suprotstavlja duhu u sebi, to se očiglednije on može izraziti. Što ako se on ne izražava očigledno, to znači da je otpora puna. Što znači ako ljudi ne mogu pokopčati najjednostavnije međuodnose, kao recimo u crkvama, da nema vječnog proklestva? Pa to znači da su uvelike zarubljeni, da samo fantaziraju kršćanstvo. Jer da je on iole probuđen, dakle on bi takav alarm osjetio u duši. Znate kad neko uđe u prostoriju i recimo negdje krepana mačka i to smrdi u cijeloj prostoriji, on se ne može ponašati kao da ne smrdi ako su mu nosnice zdrave. E tako smrdi doktrina o vječnom prokletstvu. I sad ljudi stoje u tom smradu i njima ništa ne smrdi. Pa ja znam da im nos nije dobar, a nos u riječi Božoj predstavlja percepciju istine. I ako ne osjećaš smrad truleže, neistine i zla, jer to je đavolja doktrina da otrni Božju savršenu ljubav, mudrost i silu, to znači da ti ne valja nos. A nos ti ne valja zbog otpora.
Hvala tebi Isuse. Dakle, što manje od... I kako ćeš ti ikome išta predat? I onda ovako, oni uvjereni predaju doktrine. Čovjek je duh, znate, on nema pojma uopće što taj duh znači i to. I on je sad tu, kad na novo se rodim, onda se ja preporodim, imam božansku prirodu, malo morgen. Taj duh je od početka božansko čisto. Nema se tu što preporodit. Ali ti, prijatelj, imaš kopat, orat, volimo te Isuse raspinjat, umrtvljivat, upokoravat, trapit, morit, kako god, i to dugo vremena. Što manje otpora duša suprotstavlja duhu u sebi, to se očiglednije, to znači vidljivije i osjetnije on može izraziti. Kome? Pa meni i oko mene. I to jasniji je čovjeku njegov glas. Jer onda duša određuje i tjelesna osjetila i organe u njihovom funkcioniranju, koje funkcioniranje onda odgovara utjecaju duha. Zašto recimo ljudi ne čuju ili ne mare za čistu istinu kad je čuju? Pa zbog ovog. Pa ne čuje uho sam od sebe, a misli se na unutarnji uho. Pa ono je rukovođeno od strane čovjekove volje, njegovog dobra ili zla, ljubavi. Pa uho je usmjereno kao i oko prema onome što duša voli ili žudi. To smatra dobrim, drugo odbacuje. Pa to se jasno vidi, kad čovjek makne ruku. To u pismu na nekoliko mjesta kaže, samo moraju biti dobri prevodi, it's written upon a hand, zapisano je na dlanu ruke. Kad makneš ruku, ne zapisano je na ruce, ne na palm of the hand, ili čak možda palm, zapisano je na dlanu ruke. Kad makneš ruku, ti si sebe izdao. Jer je u ruci cijeli čovjek, i volja i razumijevanje. U dijelu je cijeli on. Pa onda ja uvijek volim reći, kad mi imamo na stolu ili negdje na podu, kad imamo mlijeko, kad imamo sir i kad imamo kost, a tri su kandidata, miš, mačka i pas. Prijatelju, kad ja uđem, vidim da nema kosti, znam da je miš nije uzeo. Mislim, meni je jasno da je miš nije uzeo. Meni je jasno da je miš nije uzeo. Tako ti ovdje. Pas uzme kost. Pas uzme kost. Miš uzme sir, hvala tebi Isuse, a mačka se napije mlijeka, da koristimo naravno sliku iz Tomija i Jerrya, znate, ali razumijeli ste bit. Hvala ti, ili da je banana i da je majmun u igri, on bi uzao bananu, ne bi kost. Hvala tebi Isuse, i tako se jasno vidi. Stoga se misli i volja čovjeka najprije moraju odnositi na unutarnji život. Pa smo jučer govorili, krasno se vežu ove dvije objave. Pa što te zaokuplja? S čim se baviš? S čim se baviš? Što te zaokuplja? Ja vam moram reći iz svog iskustva, a mogu pratiti to iskustvo kako se razvijalo. Jer ja sam bio ekstremno u svijetu, a sad ekstremno nisam. A to vi ni ne možete znati što to znači, jer ne znate ni kako je bilo, ni kako je sad. Ali je sad takvo stanje da je meni teško primiti misao o nečemu u svijetu. Tolika je bez zainteresiranosti moja ljubav prema svemu što je đavola u svijetu. Znači, ja uopće ne mislim o tome. Ja sam zaokupljen s ovime. Ja se imam problem uključiti. Imam problem primati utiske. Dakle, ja uopće, znači uopće me ne zanima. Uopće me ne zanima. Dakle, uopće ne primam. Što ima u svijetu, ni ne znam da ima svijeta. Uopće me ne zanima. Znači, to je toliko meni očito sad. Vama ne može ni biti, ali nije bitno. Znači, mene uopće ne zanima. Dakle, svaka stotinka mog dana je apsorbirana u zadatak. To ti ne bi mogao raditi da te to nije uvuklo. I kad te uvuče, onda te izvuče. I onda nema ovog van. Iz čega ja mogu zaključiti da je to moguće? Prije sam ja sam bio tamo. Sam bio tamo. Pa ja sam pola dana razmišljao koji ću restoran ići. Hoću li ovu neku egzotičnu pojest patku ili čimpanzu ili nemam pojma od aligatora, lijevo uho ili takve nebuloze. Stalno nešto, nojevo jaje, orlovo krilo od hvala tebi Isuse, alpake sanda, možda ne znam što, mlijeko ili ta. Znači, to su takve fantastične gluposti u umu prirodnog čovjeka, kad on može, ja sam moga.
To ono što Swedenborg kaže, kad se palo biće, znači stavi na poziciju da se njegova ljubav može izraziti. On želi vlada nad cijelim svijetom i onda protiv Boga, ali ne može, znaš, onda vlada u svom domaćinstvu, ali to je isti vrag. I kad on dobije mogućnost, onda on želi posjedovati sva blaga ovog svijeta. Znaš, i kad ih ima, onda više ne zna što bi, onda samo gleda da i niko drugi nema. Uopće nije bitno što mu ne trebaju. I to je u svima palim bićima, jer su vrazi zbog paklenih ljubavi prema sebi i svijetu, to je to. I sad ti ostane takav i stavi neku šminkicu, ono kao dezić, kao evo tu je, ništa ne čuje se. Hvala tebi Isuse i volimo te Isuse. Dobro. Stoga se misli i volja čovjeka ponajprije moraju odnositi na unutarnji život. Tako da duh u čovjeku može biti učinkovit, inače ne može. Ako duh nije učinkovit, to je zato što se misli, a time i osjećaj, jer je to jedno, samo ga vidiš u mislima, i time odluka odnose na vanjsko, i taj otpor spriječava izrazito djelovanje duha, i ti nisi dobro, a i ne možeš nikome dati ono što nemaš. I onda imamo krepane, nazovi udove Kristovog tijela. Ne mogu nikome ništa dati, time nikoga ne mogu privući. Jer ne možeš privući nekoga, hvala tebi se, kad mu nema što dati. Je li tako ili nije tako? A uzrok tome je taj. I to se ne može umjetno stvoriti. Zato što si negdje došao i neko se nad tobom pomolio, a ti bi najrađe. Ili nešto si dao, znaš, ljudi, mislim, ja sam primjer, naši ljudi će dati baš, uopće nije to bitno, samo da dobiju neku korist. On će dati, prodat kuću i manje, ići na kraj svijeta, to uopće nije problem. Ali ovo, odustat za hvala tebi Isuse, u sebi, u pokorice, e to je već problem. Jer da bi to mogao, moraš priznati da si loš, nedostojan, a to je najgore oholom biću. Najgore. On će se na vam pokazati, on će da, znate, već ima to. Ali ovo, to je najgore. Zato ja upirem tu cijelo vrijeme. Stoga se misle i volja čovjeka ponajprije moraju odnositi na unutarnji život. Tako da duh u čovjeku može biti učinkovit. I stoga Božjim duhom nikad ne može biti ispunjen čovjek čije se misli i volja pretežno odnose na očuvanje i dobrobit tijela, ili je zaokupljen sa mislima o svjetovnom i tjelesnom. To znači da je zakrčen put za djelovanje duha, da je prisutan otpor kojega on ne može, ne smije, neće na silu slomit, i zato nema izrazitih očitovanja duha, nema mudrosti i nema sile djelovanja. To je ono što smo neki dan pričali. Hvala tebi Isuse. I stoga Božjim duhom nikad, a bez tog duha si ti prazna posuda, beskorisna, šuplja. Hvala tebi Isuse. Cimbal koji zveči, med koja ječi, hvala te Isuse. I stoga Božjim duhom nikad ne može biti ispunjen čovjek čije se misli i volja pretežno, to znači da je prevaga na toj strani, odnose na očuvanje i dobrobit tijela. Jer onda ni duša ne može čut glas duha u sebi, a mora ga čut, to je biti podučena da bi mogla drugima dati poduku ili mudrost. Niti bi mogla organima razuma prenositi duhovno dobro, budući bi ova isto tako bio nesposoban za primanje. To bi bio onda svjesni prijem, da ti imaš prijenos, znači primaš u srce po duhu i onda se penje i ti ga tu ubereš. Znači radio prijemnik je dobar u glavi, hoće to reći. I tako je iskrena volja da bude podučen od duha u sebi prvi preduvjet da se on izražava. To je knjižica broj 46. Mi nemamo sad vremena, naravno ulazi dublje, ali evo podsjećam vas.
to je 24:46, točnije 46 je konkretno ovome. Bog naš nebeski Otac neprestano govori svoje djeci, drugi dio zvučna riječ, ali prethodi djelovanje duha i uvjete koje mi moramo ispuniti, a jedan od njih je da svjesno osluškujemo nakon što smo se svjesno odvojili od svijeta i u vjeri čekamo da nam se Otac objavi, jer on traži tu vjeru da bi nam dao svoju ljubav s kojom se mi moramo spojiti kroz djelovanje u ljubavi, da omogućimo to djelovanje, i tek tad se omogućuje već razmjerno stupnju zrelosti prijem čistih struja, i onda ti imaš nešto, najprije tebi jasno, da možeš i drugima jasno objasniti. I to stoji iz ovog procesa. To stoji iz ovog procesa. To je kretnja duha. Kretnja duha. E onda je to struja duha. Onda je to snaga duha, onda je to svjetlo, sad pričam kad je riječ, kad. Zato on kaže da će iz njegove nutrine poteći rijeke žive vode, po Ivanu 7:38. On je govorio duhu kojega imaju primiti, 39. stih, oni koji vjeruju u njega, duh naime još ne bijaše došao, jer Krist još ne bijaše proslavljen. Pa molim vas da ovo uzmete u obzir, da vam ne bi 100 godina prošlo i da jednostavno ne možeš nikome ništa objasniti, tu si, i onda ja čujem od ljudi, naravno, i ja razumijem da tu ima dobre namjere, ali puno štete, i onda ljudi ovako koji to slušaju, padne to na palu prirodu, nisu prosvjetljeni, nisu vođeni od duha, i onda dođe netko novi, onda idu njega najprije napadati, ono, znaš, uopće ga ne čuju u koje potrebe, što mu srce pita, zašto ga Isus dovede, najprije napadati onome što je protivno čisto istini. To se ne radi. To ja ne radim nikad. Ja kad proglašavam istinu na seminaru jedno, ja kad sam s ljudima, ja uopće ne govorim, ja ih samo slušam. Ja ih samo slušam. Ja sam danas došao na frizuru, evo, kao što vidite, daleko sam uredniji nego jučer, naravno zgodni. Ja sam svjedočio svih pola sata koliko me cura šišala, svih, ali sam šutio najprije. Osluškivo, pratio što ona pita, i kad se ona otvorila, ja sam rekao jednu riječ i pokrenuo, ona je pitala cijelo vrijeme, ona je primila i na kraju dobila vizitku. Ja nisam ništa rekao, rekla je naravno stvari koje su bile relativno, znači u odmaku čiste istine, ali ja nisam a rekao. Ja sam je srcem doticao. O, volimo. Pa ti trebaš sebe dokinuti, sluša drugu osobu. A to ne mogu ljudi koji su u sebe. On će sad njemu objasniti. Ja to nikad ne, nikad u kontaktu. Ja to radim ovdje, jer to je moja funkcija. Ja proglašavam istinu. Jeste razumjeli? To je nešto skroz drugo. Ali ja to nikad u kontaktu, nikad ne, nikad. Osim naravno kad neko u grupi radi smetnju, i onda ga moraš iz sobe izbaciti van, i radi nereda, ne da se razlogu, i to u redu. Ali nikad u kontaktu jedan, nikad. Nego slušam u srcu, di ga Isus otvorio, di mu je potreba, da mu dam ono što mu treba, i on će to primiti, i onda će se otvoriti. Ali ja najprije moram imati, ako nemam ništa od mene. I onda prolaze godine i godine i godine, nikoga ne mogu dovesti. Zašto? Pa nemam što mu dat. Nemam ga čime privući. Evo mene, ja imam čistu istinu, i to je to. Čisto da znate di je problem. Uvijek je problem u ovome. Uvijek je problem u ovome. Uvijek je problem u nama. Uvijek je problem u nama. Hvala tebi, Isuse. I tako je iskrena volja da bude podučen od duha u sebi prvi preduvjet da se on izražava. Jer volja izvire iz duše, a može se okrenuti duhu ili tijelu. I zato mi moramo sebe preispitati kome smo se mi okrenuli, koga mi služimo, kome smo se predali, tko je naš gospodar. Jer ljudi misle da su kršćani, a služe tijelo. Ali evo Rimljani 8 govore da takvi nisu kršćani, nemaju duha Kristovog. Rimljanim 8:9. Tko nema duha Kristovog, nije Kristova. Govori o tome da ih vodi duh Boži, da se vladaju po duhu, a ne po tijelu, da upokoravaju djela tijela, da žive po duhu. I mi to moramo razumjeti. To je razlog za neuspjeh. To je razlog za mlačnost, to je za kilavost u nastupu. To je razlog za prosjek. Pa zato što si ti prosjek. Zato što nisi ništa napravio u sebi što si treba. Što stalno misliš na dvije stolice. Što misliš da će ti to neki drugi dati, okititi onako korden, znate, preko veze. A volja određuje razmišljanje koje međutim proizlazi iz duha u čovjeku, čim je njemu postalo moguće djelovanje. A volja
određuje razmišljanje koje međutim proizlazi iz duha u čovjeku, čim je njemu postalo moguće djelovanje. Ulazimo i dalje dublje u ono što nam je objavljeno po duhu Kristovom svetom kroz pero Pavla u prvim Solunjanima 5. poglavlje 23. stiha, to je da cijelo naše, tu piše biće, ali to je dodato sve u nama, duh, duša, tijelo, budu savršeno usklađeni do dolaska Kristovog na sud ili naš odlazak njemu, ako odložimo tijelo, on ne dođe pred sudište, da budu savršeno usklađeni u božanskom redu, da i ne fali ni makule, rekli bi mi kod mene u selu. Dobro, no onda se čovjek može potpuno prepustiti njegovom utjecaju, on će uvijek razmišljati, tek tad, on će uvijek razmišljati, postupati ispravno, ako on ispunjava uvjet koji dozvoljava djelovanje duha. Dakle, da bi čovjek mogao, znači, vjerovati onome što mu je u srcu, on najprije mora svoje srce uskladiti, prepustiti, dozvoliti djelovanje duha, inače mu je uglavnom sve ukrivo u srcu. Ja sam baš pratio neke ljude, evo, pratio sam ih duže vrijeme, oni se nisu slagali s nečime iz riječi Božje, jer im nije bilo na srcu. Ali ako bi oni ostali, hvala Isusu što nisu, u onome što im je na srcu, propali bi, jer im je na srcu bilo krivo, pala priroda, im se nije dala pokoriti. Ja sam baš pratio, i pratio sam dobro, i pratio sam nepristrano, da mi percepcija bude čista. To jest, nisam imao nikakvog interesa, nego sam baš pratio čisto. Meni je na srcu, prijatelju moj, ako ti srce nije usklađeno, to te tvoje srce može dovesti u propast. Jer to srce ljudsko je iskvareno, podmuklo, ko će ga proniknut? Jeremija, volimo te Isuse, stihovi 17:9. Hvala tebi Isuse, to srce je baš podmuklo. Jako je, jako podmuklo čovječe srce, ili unutarnji čovjek, pa to je palo biće, ubojica Boga. Hvala tebi, najveće moguće zlo. Zamisli, uzdignut se iznad Boga, odbit ga, misli da si iznad. Hvala tebi, Isus, želit vladat, okrenut princip božanske ljubavi u sebi, u onu nasuprotnu. Pa to nije mala stvar, nije to mali zločin. Jer da mali, mi bi ga svojim dijelima mogli iskupiti. Znate, već čuli ste, već ja sam vam znao ko dijete, preko odmora bi krali bi ledov, šlag i pes bombona, ja bi to još nekako mogao iskupiti, ali ovaj grijeh mora Isus doći. Nije on došao zbog mog šlaga ledo i zbog mojih pes bombona, pri čemu nikome ne mislim preporučiti da krade pes bombona ili ledo šlag u pauzi u školi, jer to je grijeh, ali ja nisam znao bolje, hvala tebi Isuse. U principu sam znao bolje, ali me nije bilo briga, ali nisam bio podučen u vjeri. Po prvi put stoga moraju misli i volja čovjeka biti usmjereni na njegov unutarnji život. Moraš se odvojiti. Moraš se odvojiti. Moraš se odvojiti. Hvala tebi Isuse, moraš se odvojiti. Mene pitala, evo, spomenuta osoba danas, koji je razlog da koji je razlog da mene tako teško moli, da ja nemam vremena, nemam se, koji je razlog? Koji je razlog? Ja sam njoj dao nekoliko slika iz života muža i žene, jer ona ima u vezi, ima muža. I ja sam rekao, što bi bilo da recimo mjeseci prolaze, a ti i muž ste razdvojeni, ne ulaziš u sobu, spavaš na kauču ili obrnuto. Što bi ti rekla da nisi ti to, nego gledaš prijateljicu, pa kaže, pa da niste dobro, niste u vezi, nemate ljubav. E, tako i ti. To znači kad nemaš vremena za molitvu, niste u vezi, niste u ljubavi, niste dobro ti Isus. Što god ti mislio, što god ti mislio. Hvala tebi Isus. Dobro, po prvi put stoga moraju misli i volja čovjeka biti usmjereni na njegov unutarnji život. On mora željeti opskrbiti dušu, a ne tijelo. Nadalje, ili ajde percepcijska vježba, odvoj se u sobu, pa da vidiš koji su ti to mitraljestski. Hvala tebi Isuse, pucnji u glavi, odvoj se, pa ajde ne misli na svijet, ne misli na sebe, ne misli na ljude. Prijatelju moj, pa to ti u glavi ti je ringešpil, cirkus, dok se ti isprazniš, što to govori, pa to ti je u srcu. Jer razum je ekran duše i tu se ono što je u srcu očituje. Onda uđe u sobu, onda bježi sobe, prijatelj kad se suočio sa sobom nije dobro. Bježi. Ne može sta bam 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 bam. Što to govori? Što govori kad se ne možeš umiriti? Što govori kad ne možeš osluškivati? Što govori kad se ne možeš nasloniti na njega? Kad ti nije to bitno? Pa puno govori.
Nadalje, njemu mora biti jasno, čovjeku, da on ima za ispuniti jedan zadatak na zemlji. Njemu mora biti jasno, evo ovo se veže na našu čuvenu knjižicu Evanđelje ljubavi 4, što je knjižica broj 78 na 9. poglavlje, da uskladimo sve u nama, osjećaje, misli, riječi, to jest djela, da on mora božansku zapovijed ljubavi učiniti niti vodiljom, kompasom, smjernicom njegovog načina života. Dakle, sve mora biti aligned, sve. Znači, i osjećaj, i misli, i djela. To je trojstvo u čovjeku. Odluka je jednako kao i djelo, čak i kad ne izvršimo, računa se kao djelo. I osjećaj, i misli, i djela. Mora biti sve usklađeno sa zapovjedi ljubavi. E onda smo u redu. Sve. I to je naš zadatak. Moramo osvijestiti da imamo zadatak za ispuniti, a ranije kaže u onoj objavi da kroz ispunjavanje ljubavi mi sebe čistimo, da nas duh može sve više i više ispuniti i tako postizavamo zadatak, ili postižemo, ispričavam se. Kako bi ispunio božansku volju, dakle tako i samo tako, on nadalje mora nositi žudnju za najčišćom istinom. Mora se pitati, mene često pitao, zašto taj i taj u crkvi, iako propovjeda i duh se kroz njega očituje, nema istinu. Pa zato što ne žudi. A shvaćanje istine ili prosvjetljenje putem duha isto duhovni proces i proizlazi iz Oca koji je ljubav, a ljubav djeluje u slobodi. Ako ti ne žudiš istinu po zakonu iz Mateja 7:7, ti nećeš primiti. Jer primaš samo ono što žudiš. Nadalje, hvala tebi Isuse, on mora nositi žudnju za najčišćom istinom i takvu tražiti iznutra. On mora slušati na unutra što mu Bog kao davatelj istine kroz njegov duh prenosi. Evo, meni se sad zanimljiva situacija dogodila. Mi ćemo govoriti o njoj, evo, možda čak i večeras, ali sigurno ovih dana. Jedna nova stara kretnja se odvija u tijelu misije. I zanimljivo je da sam ja prebivao znači, duže vremena ja promatram osluškujem, ali ja sam baš ovo ljeto prebivao u tome. Ja nisam kontaktira tu objavu ili tu temu, ja to nisam kontaktira. I ja sam dobio u srcu jasnu objavu. I kad je to krenulo, jedna osoba koja se pitala što se događa, postavila pitanje, njoj Isus poslao tu objavu, nevezano za mene. I on je meni rekao da je to njegov odgovor. I to što sam ja dobio i objava koja imam u srcu, da vi to možete znati koliko se to poklapa. Ja je nisam kontaktirao, nisam tu temu kontaktirao, nisam mislio na taj način. Ja sam sam u srcu osluškivao. Znači, cijelu objavu sam ja dobio u srcu, baš takvu. To je meni toliko to je neopisivo fascinantno. Koje su to nijanse koje sam ja dobio, cijelu. Uzrok, svrha, cilj, kretnja, objašnjenje, problem, rješenje problema, šteta, gdje nastaje, kako. Znači, meni je to bilo jasno u srcu. I onda je on meni dao tu objavu, to jest tu objavu, ja znam od ranije, ali ja nisam uopće kontaktiran, nije mi na kraj pameti bila, nisam mislio o njoj, nisam o toj temi mislio. Ali sam razmišljao onome i tražio u srcu i molio i prebivao u sobi i osluškivao i hvala tebi Isuse. Dakle, mi moramo odvojiti vrijeme. Mi moramo njemu pokazati da nam je stalo. Mi moramo sebe isprazniti. Mi moramo tražiti hranu za dušu. Mi moramo njega priznati. Mi se moramo podložiti. Mi moramo odlučiti za njega. I onda mi njemu omogućujemo da nesmetano teče, a to opet srazmjerno našem trenutnom stupnju zrelosti. Ili ako molimo jako, onda će nam dati preko kao milost, jer nas ljubi. Samo da bi mogli brže napredovati. On mora slušat na unutra što mu Bog kao davatelj istine kroz njegov duh prenosi. On mora molit za njegovu ljubavnu poduku. On mora molit, Oče, prosvijetli me, poduči me, daj mi mudrost. I moja molitva obično nije daj mi mudrost, iako se ja pozovem na Jakovljevu 1 stihovi 5-8, gdje nas potiče da tražimo mudrost ako nam nedostaje, a kad se usporedim s njime, uvijek mi nedostaje, mislim, s mudrošću Božjom. Ja obično kažem, otkri mi dublje tajne svoje mudrosti. Ja tako molim, ali mislim, moli kako hoćeš. Kako god ti je na srcu, nemoj sad ovo zapisati, pa onda ti tako moli. Moli što ti je na srcu. Ali moli. Ako ti nedostaje mudrosti, a mudrosti uvijek nedostaje. Koliko god mislimo da smo mudri, uvijek je nedostaje.
Ja mislim da se tu slažemo. On mora molit za njegovo, za njegovu ljubavnu poduku, inače će mu, slušao, ako ne moli, ako se ne odvoji, ako ne žudi za najčišćom istinom, inače će mu biti uskraćen najdragocjeniji Božji dar, budući da ga on odgovarajuće ne cijeni. To smo govorili sad u Splitu 6. dana, preziranje snage Božje ili njegove riječi. Ti ako ne cijeniš ovaj dar milosti, ovaj dar milosti, jer smo mi izgubili svjetlo kad smo izgubili ljubav, i on nam daje ovo svjetlo kao milost da napredujemo brže. Ti ako ne cijeniš tu mogućnost, on ti je neće dati na silu, izgubit ćeš je, i tko zna koliko ćeš morat čekat da ti on opet pokuca na vrata sa istom tom milošću. Hvala tebi Isuse. I on je, hvala tebi Isuse, će mu biti uskraćen najdragocjeniji Božji dar, budući da ga on odgovarajuće ne cijeni. I tako duša mora stalno raditi na sebe. Odnosno, što to znači? Svoje razmišljanje, osjećanje i htjenje sasvim prilagoditi Božoj volji. To je 9. poglavlje knjižice broj 78. To je jako važno poglavlje. Ono, ja bih rekao, važi za središnju, centralnu točku cijele knjižice i svih ostalih što se tiče praktičnog djelovanja ili usmjerenja, a onda nam ostale upute ukazuju s čime se to moramo ustaviti. To je baš važno i mi smo se tu vezali sa knjižicom Rad na vlastitoj duši, baš tu na 9. poglavlje, pogotovo sa prva dva poglavlja, samo spozna dolazi prva i rad na duši. Mi to moramo razumjeti. Što znači raditi na duši? Što znači raditi na duši? Svo troje moraju biti u redu. Onda je protok. Znate ono kad imate one sefove, pa kad, mislim, bankare valjda to rade stalno, nama je življe, ne vidimo bankare, nisu toliko zanimljivi kad su snimaju filmove, zanimljivi kad lopovi kradu, pa onda mi imamo sliku, znaš, kad ovaj krade negdje, proša kroz krov, kroz dimnjak, kroz cijev od vodo, i sad evo njega, znaš, i sad neki veliki sef, i sad ovo mora pogoditi. E, tako je tu. Mora kliknuti ono, znate, mora to biti fine tuning, mora, i onda kad se poglopi, onda se otvori. A tu je ogromno blago, zlatne poluge u nama. Ne moraš ići na Tibet, hvala tebi Isuse. Ne moraš ići na sjeverni, južni pol, na rd dobre nade, hvala tebi Isuse. Na planinu Uluru, Australiji, ne moraš nigdje ići, u tebi je najveće blago. U tebi je. Ali znaš kako se on nasloni, pa ima i ono, znaš, sluša, pa pazi ono, i tako. Pa slušaj, znaš ono, čekaj, skoro sam stavio otvorenu bocu u uho. Znate kako je Jeremija znao imati onu trubu? A? E, i onda ovako, tako mi, a? I Isus govori, a mi ništa, a? E, pa slušaj, dok ga ne čuješ, dok ti ne vikne. Znaš, znate da imali onu, mi to zovemo špirica. Kako zovete? Pirija, mi zovemo špirica, u svakom slučaju blizu. I tako duša mora stalno raditi na sebi, odnosno svoje razmišljanje, osjećanje i htjenje sasvim prilagoditi Božoj volji. I tako sebe oblikovat u primajuću posudu božanskog duha. Kako? Pa tako. Što više tako, to smo više primajuća posuda. Što smo više primajuća posuda, to smo više primili. Što više primimo, imamo više za dat. Jer ne možemo ništa dat, a da prije toga nismo primili s neba. Po Ivanu 3.27, je li tako piše? Čovjek nema ništa da nije primio s neba, i to je istina prava. I tako sebe oblikovat u primajuću posudu božanskog duha, koji onda može neograničeno djelovat u njemu, u čovjeku. Proces na sebi, dakle proces kojeg mi moramo ostvariti na sebi, je prijenos snage iz duhovnog kraljevstva, odnosno sam Bog vodi svoje zračenje u srce čovjeka, koje stoga sad sadrži božansko, koje se božansko mora očitovati. Dakle, ne može biti božansko prisutno i nema ga. Jer to vama ima smisla. Hvala tebi Isuse.
Mislim, ne može biti prisutno i da ga nema. To nema nikakvog smisla. I onda sam Bog vodi svoje zračenje u srce čovjeka, koje stoga sad sadrži božansko, koje se mora očitovati božansko u obliku znanja, najdublje mudrosti, stoga najjasnije spoznaje. Što ćeš onda s tim raditi? Pa prijatelju moj, ti si blagoslov za ljude oko sebe. Moj narod umire, nema znanja, nisu mudri, pa krivo žive i nema spoznaju, pa su u izgnanstvu. Narod je u izgnanstvu, umire od žeđi i glad, jer nema spoznaje po Izaji 5.13 i umire jer nema znanja po Hošeji 4.6. Hvala tebi Isuse, nije li tako? Pa ti si prijatelju moj onda u poziciji za dat. I to što daješ, to svima treba, a neki su toga svjesni, pa prilaze i primaju zahvalnost. I to je ova misija. Tako je ova misija nastala i tako se ova misija probila i tako se ova misija širi i tako ova misija djeluje i blagostilja ljude. Aj, ponovit ću, ovo mi se čini važna misla. I tako duša mora stalno raditi na sebi, odnosno svoje razmišljanje, osjećanje i htjenje sasvim prilagoditi Božjoj volje. I tako sebe oblikovat u primajuću posudu božanskog duha, koji onda može neograničeno djelovati u njemu. I proces na sebi, taj proces je primanje snage iz duhovnog kraljevstva, odnosno sam Bog vodi svoje zračenje u srce čovjeka, koje stoga sad sadrži božansko, koje se mora očitovati u obliku znanja, najdublje mudrosti, stoga najjasnije spoznaje. Govorimo o drugoj nijansi djelovanja duha, jer učer smo govorili o sili. Sjećate se, učenici izvanredno djelovanje, tako su probili. Nisu oni probili svijet sa kršćanskom porukom samo zbog sile, nego zbog mudrosti. Ako se sjećate na dan pedesetnice, Petar Ribar, u stvari kilavac, nevjernik, izdajica, niš koristi, koji je i dalje pecao nakon Isusa, hvala tebi Isuse, kad je Duh Sveti Boži sišao na nje, odmah je znao o čemu govorit, odmah je razumio proroka Starog Zavjeta Joela, održao im je poruku Evanđelja i 3000 duša se obratilo. 3000 duša se obratilo zbog poruke. Zbog poruke. I na poruku koju je govorio kod Kornelija u kući, nije li tako? Hvala tebi Isuse, djela 10, stihovi 33 do 46, na poruku koju je izgovorio duhu, je sišao duh i oni su primili, nije li tako? A Petar to nije mogao bez izljeva duha, ode on opet pecat tamo gavune, bacat vrše, parangale. Hvala tebi Isuse, nije li tako? Sav je bio u sumnji, u mraku, nije mu ništa bilo jasno. Je li tako bilo? Tako je bilo 100%. Sav je bio kolebljiv, nesiguran, a onda odjedan put mu je bilo jasno što mu je začinit, kako mu je začinit i bio je učinkovit. Stanje znanja je već usklađivanje sa vječnim božanstvom, koje je u sebi čisto svjetlo i snaga. Ljudi u kojima može djelovati božanski duh uvijek će biti preplavljeni svjetlom, ipak prepoznatljivo samo onome tko je u stanju duhovno gledat, dok tjelesno oko ne primjećuje ništa osobito. Misli se što se tiče stanja svjetla u čovjeku. Samo po vanjskim učincima čovjek može zaključiti na djelovanje božanskog duha, jer onda vidi naravno da je tu na djelu božanska snaga. Ali ne vidi on stanje čovjeka koji je preplavljen svjetlom iznutra. O, volimo te Isuse. No ako je čovjek preplavljen svjetlošću, e onda je on i sam nositelj svjetla. Ovdje idemo. Zašto mi imamo toliko malo nositelja svjetla čiste istine? U principu ih nemamo. Hvala tebi Isuse. Dva imamo stvarna nositelja svjetla.
I to se jedan nedavno pojavio, kojeg se može smatrati nositeljem svjetla. Doista da ima svjetlo. Pa zbog ovog. Jer nisu svojim životom omogućili, doista, da Duh Sveti Boži može u njima znakovito djelovati. I da njihova riječ bude silna i da je prate djela. Hvala tebe, Isus. Razumijete? Jer ne možeš ti doista dati ono što nemaš. A jednom kad imaš, to ti određuje život. Ti si onda u tome. Jer razumijete? Nema onda dalje. Nisi onda na plaći. To je onda to. To te onda uzela. To je znak. Jeste razumjeli ovo? Nisi onda ti na dvije strane. To je to. Ti si onda, prijatelju moj, na konju i to bijelom. Razumijete princip? To je takve prirode da si ti odmah na terenu. Jer znaš unutra da imaš ono što ljudima treba i nezaustavljiv si. Jeste razumjeli? Ovo je jako važno. Tako da ovo drugo sve pokazuje jednu mlačnost. Da se duh još nije oslobodio. Zato mi nemamo takav... Znači, nemamo, ne možemo imati, hvala ti Isus, utjecaj takav. Zato što nema stvarne snage. Nema stvarne snage. Riječ uvijek prethodi. Ona treba biti popraćena snagom. Ali riječ je prva. Isus je uvijek prvo naučavao. Onda je propovijedao. Onda je bila sila. Ali je morala biti sila. I onda je radio razliku. Je li tako bilo? Hvala tebi Isuse. I kad je sišlo na njega, onda je bio sam u tome. Nema više nazad, nema više pola-pola, nema više firme, pri čemu ja ne želim nikome reći da izađe iz firme. Nema više, to je to. To je to. Onda je on vođen. Ali to je proces koji je dostupan za sve, samo ga malo njih ostvari. Dostupan je za sve. Dostupan je za sve. E on govori ovdje o nositeljima svijeta, ne sad ono kao, znaš, sad ćemo mi biti. Svi naravno ulažu neki napor i to treba cijeniti, ali mi sad ovdje pričamo o tome da možemo biti blagoslov za druge. Da bi bili blagoslov za druge, moramo biti nositelji svjetla, mora biti svjetlo, mora biti razlika, ali razumijete? A ne može biti ako mi nismo ovaj proces ostvarili u nama. Jer bez toga nema znakovitog, silnog djelovanja na okolino. Evo, čisto da znate o čemu govori. Stanje znanja je već usklađivanje sa vječnim božanstvom koje u sebi čisto svjetlo i snaga. Ljudi u kojima može djelovati božanski duh uvijek će biti preplavljeni svjetlom. Ipak prepoznatljivo samo onome tko je u stanju duhovno gledat, dok tjelesno oko ne primjećuje ništa osobito. Samo po vanjskim učincima čovjek može zaključiti na djelovanje božanstva. Duha. No ako je čovjek preplavljen sa svjetlošću, onda je i on sam nositelj svjetla. On je također postao stanica snage koja stoji u vezi sa duhovnim svijetom, koja sad opet sa svoje strane može predavat i stoga razdjeljivat božansko zračenje tamo gdje je primljeno bez otpora. Kad je otpor, naravno, onda se dokida. Ali to je za sve. To je za sve. Hvala tebi Isus. To je za sve. Razumijete princip? Da ovisi sve o djelovanju duha, da ga mi priječimo. I čim mu mi damo prostor, mi se odmah ispunimo sa svjetlom od njega. I onda imamo nešto što svi trebaju koji su tami, a primaju oni koji su bez otpora, time oni koji traže. I zato evo vidimo kako to non stop raste na YouTube. Non stop, to znači non stop raste. Jer ljudi traže, koji dolaze prepoznaju, non stop raste. Zbog čega? Pa zato što traže, on ih dotakne, pozove i prime. Jeste razumjeli? Hvala te, i takvih ima mnogo, ali mi to moramo imati u sebi. A mi spriječavamo da on nama to da, zbog toga što smo krivo određeni. Mi sami spriječavamo njegovo djelovanje. Mi sami stojimo na putu sa otporom naše volje.
A svi imamo potencijal i nema kod njega muško, žensko, staro, mlado. To nema gdje je Duh Sveti, jel tako kaže? Galačanima 3.28. Znači, to je tu u nama. Hvala tebi, Isuse. Pazi, svako dovođenje snage svjetla traži voljnost primatelja. Najmanji otpor, međutim, ga spriječava, ali otpor se suprotstavlja kroz misli i volju. I opet se vraćamo na početak, što nam je u mislima, ukazuje na usmjerenje naše volje. I ako je tu otpor, mi ga priječimo. I onda nema ovog prijenosa svjetla i snage. I mi, mislim, jednostavno mi nemamo ni ideju. Kako se razvija, ajmo, ja moram naravno najbolje govoriti o sebi, a emisija je znakovita, pogotovo na ovim prostorima, jer nema premca. Mislim, kako se to probilo? Ipak je to cijeli sistem. Ipak je to struktura, motorni pogon, koji sad je to već ušlo u perpetu mobile. To je neprestana stvaralačka moć. To su mnogi projekti. Razumiješ? To nije samo ideja, nego i snaga da se sprovede i ostane čvrsto. Pa mislim, dostupno je ovo svima. Gdje su tvoje ideje? Gdje su tvoji planovi? Gdje su tvoji proboj? Gdje su tvoje hvala, inventivne ideje? Gdje su tvoja ulaganja? Gdje su tvoje žrtve? Zašto ti to nemaš? Zato što si u svojoj snazi? Jer razumijete o čemu se radi? Pa ja sam isto negdje krenuo. Nisam se ja s time rodio, čuli ste? Ja sam bio ukrivo skroz. Ali sam imao sve blestavije i blestavije ideje i riječ je sve silnija i jasnija, prodornija, učinkovitija, privlačnija, nije li tako? Hvala tebi, Isuse. Jeste razumjeli ovo? Ali zašto ti nemaš te blestave ideje? Zašto ti još nisi negdje prošao? Tebi se nije otvorilo, nisi napravio proboj, a tolika je potreba. Volimo te, Isuse, i hvala tebi, Isuse. Hvala tebi, Isuse. Dobro. Sad ćemo je samo voliti, jel' tako? Evo, volimo. Sad ćemo voliti našu gošću. Ona će popit kavu. Hvala tebi, Isuse. Ja ću malo stat. Zadržat ćemo mir. Hvala na posjeti. Samo laganica, evo ga. Znam ja točno gdje sam stao. Držim prst. Jer zamislite, ako ne popije kavu pa mi zaspi, pa bolje da mi ovo malo istrpimo, onda ona primi poruku, jel' tako? To je pozitivna strana. Volimo te, Isuse, evo malo šale da sačuvamo. Dobro, pazi. Svako dovođenje snage i svjetla traži voljnost primatelja i najmanji otpor, međutim, ga spriječava, ali otpor se suprotstavlja kroz misli i volju, kroz odvraćanje duše od duha u njoj i okretanje tijelu, odnosno odgovaranje na njegove želje i žudnje. Možda evo ja imam ideje koje su ispale, mislim, to je ko u biznisu. Ima ljudi koji otvaraju firme, pa im brzo propadne firma, pa otvore šop, misle ne znam što. Evo, ja se neki dan šetam Zadrom i vidim jedan novi šop je otvorio, kao party shop. Sad se mislim, pa mislim, koliko tu mora biti marža da će, koliko ljudi mora baš kupovati to za partije, mislim to, mislim, evo, ja ne želim to čovjeka, ja se mislim, pa to ne može uspjeti. Po meni. I tako ljudi svašta otvara. Mi idemo po gradovima, recimo, pa gledamo ove neke ulice, to stalno zatvara, to stalno zatvara, to se otvara, zatvara. To je kao i u biznisu. Zašto nekome uspije, a nekome ne uspije? A svi bi htjeli da uspije. Zašto ti nemaš blistavu ideju i sa dostupnom čistom istinom napraviš nešto da bude proboj? Nije li to valjano pitanje? Jer ja sam isto nekad bio na istoj poziciji koji ti. Ista pozicija. S time, ponavljam, ja sam bio ekstremno ukrivo. Možda su meni blistave misli došle, jer sam ja doista zgnječio zmiju. Nisam ulazio u kompromis. Možda, evo, možda. I time, kad sam se odvratio, ja sam primio možda čistu misao i uhvatio je. I sproveo u djelo, a on je bio iza toga jer je bila misa od njega i uspjela. Možda nije kod tebe tako. Ili mislite da je ovo samo za jednog da on napravi proboj, a za cijeli je svijet dao čistu istinu.
Zašto ti u danu nemaš prosvjetljene misle, što sa evo već dostupnim materijalima? Jer Isus je rekao, darši učenicima kruh, on je dao kruh, napravio je kruh za 4000, 5000 ljudi, na drugom mjestu je rekao, vi razdijelite. Vi razdijelite. I evo sad je dostupan, vi razdijelite. To je baš dobro pitanje. To je baš dobro pitanje. Kako evo ovome uspije, a ovome posao ne uspije? Ja sam se baš jučer evo šetali, sino, znate, nakon svega dođemo doma, pa večera, pa šetnja, prije spavanja, molitve i to. I sad ono gledam, novi šop se pojavi. Mislim se, koliko stvarno tu mora biti partija da to opstane. Hvala tebi, Isuse. Dobro, svako dovođenje snage i svjetla traži voljnost primatelja. Najmanji otpor međutim ga sprječava, ali otpor se suprotstavlja kroz misli i volju. Kroz odvraćanje duše od duha, od duha u njoj i okretanje, hvala tebi Isuse, i okretanje tijelu, odnosno odgovaranje na njegove želje i žudnje. Dakle, mi donosimo odluku da ćemo se odvratiti od duha i njegovog nagonjenja i okrenuti prema tijelu da bi ispunili njegove žudnje i želje. E tad se duša slaže s tijelom namjesto da u skladu sa njenim zadatkom uspostavlja sjedinjenje sa duhom u sebi. To je važna tema u knjižnici, to je u stvari najveće poglavlje, sjedinjenje duše i duha. Time se nećemo ovdje baviti. Dakle, uspostavlja sjedinjenje sa duhom u sebi, koji onda vodi brigu za potpuno sjedinjenje sa duhom Oca od vječnosti. Stoga je prepušteno duši u kojem se smjeru ona okreće. Ja bih preveo najbolje, čini mi se, taj 1. Solunjanov 5.23 da budu, kaže besprijekorno, savršeno usklađeni unutar božanskog reda duh, duša i tijelo. Ja bih to tako, da oni budu na pravom položaju i u pravom međuodnosu, jel' tako? Stoga je prepušteno duši u kojem smjeru se ona okreće. Od strane duha ona uvijek nalazi podršku, od strane tijela pak nikad. Ono neprestano zahtijeva tijelo dok onaj Otac daje. I kao jedino zauzvrat traži napuštanje otpora kako bi mogao nesmetano djelovati i odnosno u potpunosti ostvariti svoj utjecaj na dušu. Tko je dakle kriv da duh nema utjecaj ili da ima mali utjecaj, nedovoljni utjecaj da bi mi napravili razliku, da budemo privlačne, da budemo zamjetne, da budemo potrebne? Pa mi sami. Nemamo mi što čekat, sva su sredstva milosti tu. Sva su sredstva milosti tu. Gdje je ta blistava ideja, ona mora biti od njega. Gdje je ta prava odluka iza koje on stane da te na tom putu blagoslovi? Mislim, znate da nema većeg blagoslova nego kad služiš na ovaj način. Time je to u duši svakog čovjeka, vi znamo, svi bi mi napravili što god. Ali gdje je to, taj jedan specijalni trenutak da prevališ tu prepreku? Uspije li duša uz pomoć duha i tijela učiniti naklonjenim njegovim željama? Znači, duša uz pomoć duha, tijelo da podloži, nakloni željama duha. E onda je zajamčeno i produhovljavanje tijela, odnosno njegove materijalne supstance isto tako ulaze u stanje koje dozvoljava prosvjetljenje. Sav otpor je napušten,
a to ima za posljedicu da duša u svoj jasnoći čuje glas duha u sebi. E sad ovdje govori kad je skroz otpor otklonjen. To je jedino što nas odvaja da ne čujemo zvučno glas u sebi. Ne govorim sad o nome kad ga mi čujemo, kad su to misli jasnoća, ne, da ga zvučno, to je izvorno stanje. I mi ga više ne čujemo kako je bilo u prapočetku zbog našeg otpora. I ako ga sad ne čujemo, a to je za svako biće, to je samo zbog otpora. Zvučno, u svakoj situaciji, uvijek, to je normalno stanje, u njemu smo stvoreni i tamo idemo. Dakle, sav otpor, dakle kad je sav otpor napušten, e onda je takvo zračenje da je i tijelo produhovljeno. Onda ništa neće ostati u grobu. Ili, ako je na putu do toga, a svejedno je produhovljeno, onda mu se uvelike pomaže. Bilo da čestice idu, ima objava, ali nećemo danas, da čestice idu sa duhom gore, pa se zrače ponovo duhu kojemu pripadaju, kao snaga, kao produhovljene, ili se pripaje u drugom duhu, pa onda biva lakši ili manji pritisak od tijela tom duhu, zato što ono već odradilo u ovom utjelovljenju, pa smo mu pomogli i onda on ima lakši život. Ima tu puno zanimljivih varijanti, ali u svakom slučaju je na pomoć. Sav otpor je napušten, a to ima za posljedicu da duša u svoj jasnoći čuje glas duha u sebi i može ga čujno reproducirati u tjelesnom uhu. E tad doista čujemo zvučno glas. Da stoga čovjek u sebi zvučno čuje Božji glas i u najjasnijem je svjetlo, ovo je sad najblistavije svjetlo, recimo Berta Dudaga je čula, to hoćemo reći, odnosno ispunjen je najdubljim znanjem. Znate, imamo plitko, duboko i najdublje znanje, znate. Ali svejedno je dobro, to je kao prvo, drugo i treće nebo. Ovo je bilo kao najviše. Najdubljim znanjem, budući ga prožima Božja snaga ljubavi u svoj punini. Ovo je sad u svoj punini, jer je došlo do sjedinjenja duha u čovjeku sa očevim duhom od vječnosti. I onda je to stapanje, na to smo kad kaže jedno, kao što smo ti oče i ja jedno. Ti u meni, ja u njima, znate, Ivan 17, stihovi 21 do 23, veliko svećenička molitva. Došlo je do sjedinjenja duha u čovjeku sa očevim duhom od vječnosti i duša je sazrijela, te kao svjetlosno biće, dakle ostvarena, može ući u duhovno kraljevstvo u neslučeno blaženstvo. E tamo idemo, to nam je cilj, s time ćemo se baviti dok knjižicu ne predstavimo i ne podijelimo besplatno jedno. Kad bude gotova. Dakle, najveće poglavlje za sad je baš poglavlje sjedinjenje duše i duha, ali to nije naša tema na ovom seminaru. Ponovit ću, zadnja rečenica, konačni cilj, a krenuli smo lagano, znate kako smo krenuli, što manje otpora duša suprotstavlja duhu u sebi. I pazi na kraju, totalno nema otpora. Totalno je prožio punina svjetlosti, najdubljim znanjem prožima ga Božja snaga ljubavi u svoj punini, jer je došlo do sjedinjenja duha u čovjeku sa očevim, znači one iskrice sa izvornim očevim duhom, i duša je sazrijela, to znači usavršila se, i to i te kao svjetlosno biće, dakle ostvarena, može ući u duhovno kraljevstvo u neslučenom blaženstvu. Amen. Nastavljamo sutra, točno gdje nismo stali, tebi Isuse na slavu.